Prije 31 godinu, na dan 17. oktobar 1991. komadant Ethem Omerović Tito sa grupom od 30-ak omladinaca osujetio je prve napade agresora na goduški kraj, odnosno prostore Sapne, tada Zvorničke opštine. Zbog važnosti tog datuma mještani Goduša ovaj dan obilježavaju i kao dan mjesne zajednice, a o herojstvu Godušana, Sapnjaka i Zvorničana između ostalo govori i bezbroj slika i materijalnih dokaza u spomen sobi ovog herojskog naselja. Srbočetnički agresor na Visu nije pobio zube, ko zna šta bi se desilo. Zato se mi, ekipi Ethema Omerovića od 30-ak pripadnika boraca, trebamo najiskrenije zahvaliti i masovnije obilježavati ovaj naš datum. Nemojte zaboraviti da od ove ekipe i ovaj bataljon koji je boravio u Godušu pretrpio dvije najveće ofanzive, a to jest Seminar i Čekić i Nakovan, a Boga mi osudnu bitku 10. marta 1993. godine, kada smo možda na taj dan imali najviše poginuli i ranjeni boraca. Ove godine obilježavanje 31. godišnjice trajalo je 2 dana. U petak prvog dana 14. oktobra vjerskim programom Godušani su se sjetili oni koji su svoje živote ugradili u odbranu domovine. Među prisutnima na obilježavanju bio je i muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, koji je u lokalnoj džami održao i hudbu. Drugi dan obilježavanja dana mjesne zajednice, 15. oktobar, započeo je obilaskom šehidskog mezarja, nakon čega je uslijedilo polaganje cvijeća i obraćanje zvanica na centralnom spomen šehidskom obilježju. Dobro došli u herojski Goduš. Braćo i sestre, mi smo se danas sastali ovdje da zajednički obilježimo 31. godišnjicu prvog organizovanog oružanog otpora agresoru koji je brutalno napao ovu mjesnu zajednicu 17. oktobra 1991. 1991. godina bila je za nas, ovo stanovništvo, bila je ratna godina. Svaki novi dan bio je novi početak života. Bili smo skučeni s prostorom, svako večer bi se čuli puci rafala iz pravca Rožnja te eksplozivnih naprava. Zahvaljujući Ethemu Omeroviću, koji je bio vršilac dužnost tada predsjednika mjesne zajednice, on i njegov tim sakupili su 30 do 40 hrabrih momaka koji su stali na branik države Bosne i Hercegovine. Te večeri kad je napad izvršen u večernjim satima, nekoliko sata je trajalo, borbe su uspješno odbijene i neprijatelj vraćen tamo gdje mu je mjesto. Braćo i sestre, ovo je poseban dan za ovu mjesnu zajednicu, poseban dan za Bosnu i Hercegovinu. Ovaj dan zaslužuje daleko veću pažnju kod svih nivoa vlasti, te sa ovog mjesta molim vas da svi koji možete da pomognete, da učinite sve od sebe, od kantonalnog, federalnog i državnog nivoa, da ovaj datum se uvrsti tamo gdje mu je mjesto. Braćo i sestre, učimo djecu, buduće generacije, da nikoga ne mrze, ali isto tako učite im da ne zaborave ove događaje, jer ako ovo zaboravimo, zaboravili smo sami sebe. Ne mogu, a da ne pomenem također veliko angažovanje, odnosno borbu za Bosnu i Hercegovinu i borbu za sjeveroistočnu Bosnu. Sama naša spomen ploča govori više od riječi. Imali smo 27 sinova koji su položili svoje živote, najboljih sinova za odbranu Bosne i Hercegovine. Imali smo i desetine ranjenih. Draga braćo i sestre, ja vam se zahvaljujem visoko, želim vam svako dobro i neka vas dragi Bog čuva. Načelnik općine Sapne uz čestitanje Dana mjesne zajednice zahvalio se Godušanima što svake godine na dostojanstveni ponosan način organizuju ovakav događaj, a istakao je svoj žal što na istom ponovo nema predstavnika iz viših instanci vlasti. Neću kritikovati nikoga, ali zaista mi je žao što kad je izborna godina svi se ovdje poredaju, svi trče za ovaj mikrofon da pričaju, svi podsjete Goduš i završi se izborna i onda ostane općini Sapna i mjesnoj zajednici da to obilježe tako kako mogu i kako moraju. Šteta je zaista danas da nemam ovdje sve nivoje vlasti, jer ovaj datum nije bitan za Goduš samo i za općinu Sapna. Ovo je datum za čitavu državu Bosnu i Hercegovinu i vi na njega budite ponosni, bez obzira došli vam ili ne došli u goste. Vi ste prvi koji ste prepoznali šta može snaći vašu mjesnu zajednicu, vašu opštinu i vašu državu. Zbog toga nemojte se ljuti na ove koji ne dolaze, ali budite ponosni i nastavite obilježavati ovakve datume. Kad je u pitanju općina Sapna i saradnja općine Sapna sa mjesnom zajednicom Goduš, unazad 20 godina vi ste to radili kako treba i općina Sapna se odazivala na sve one vaše projekte koje ste vi pokretali. Međutim, u zadnje godine zaista zadovoljstvo je s vama sarađivati. Vijeće mjesne zajednice je na zavidnom nivou, radi profesionalno svoj posao i evo ja samo u ime općine Sapna mogu vam poručiti da ćemo mi sve projekte koje mjesna zajednica pokrene podržati. Uveli smo u ovoj sedmici izvođača radova u rekonstrukciju puta u Godušu. Trebalo bi brzo da dođe do realizacije ulične rasvjete, a svakako i ostalih projekata koji budu u vašoj mjesnoj zajednici. Ja neću puno dužiti, još jednom čestitam vam svima Dan mjesne zajednice, a svima nama koji obnašamo dužnosti neke političke, a evo i druge, poručujem da malo više se odazovemo kad je Goduš u pitanju. Hvala vam. Obilježavanju su, pored prisustva lokalnog stanovništva, predstavnika lokalne vlasti, prisustvovali i predstavnici Saveza demobilisani boraca Tuzlanskog kantona, Patriotske lige, Udruženja maloljetnih boraca Tuzlanskog kantona, Udruženja demobilisani boraca sa prostora grada Zvornika i drugih udruženja proistekli iz i nakon rata. Svaki dolazak ovdje u Goduš izaziva posebne emocije, jer Goduš je mjesto prvog organizovanog otpora, mjesto koje ima posebno mjesto u istoriji i Patriotske lige Bosne i Hercegovine i historije odbrambeno-oslobodilačkog rata 1991-1995. Godine. Iskoristio bih ovu priliku samo da odam priznanje borcima Goduša i ovog kraja na doprinosu koji su dali i u oktobru 1991. i tokom cijelog odbrambeno-oslobodilačkog rata. Također da vam odam priznanje i mjesnoj zajednici i drugim na obilježavanju ovog događaja, znači na čuvanju tradicija odbrambeno-oslobodilačke borbe. Znači odajem vam priznanje na tome i predstavnicima mjesne zajednice i svima vama čestitam i Dan mjesne zajednice. Hvala vam, živi i zdravi bili. Dvodnevno obilježavanje Dana mjesne zajednice Goduš tradicionalno završeno je narodnim veseljem.